Najprije zapravo mi smo to kao mladi fratrići, bogoslovi radili dok smo bili na školovanju u Makarskoj, pa mi išli po župama i to radili. Zapravo prva ideja na samom temelju evanđelja uprizoriti za daske, čisto malo scenski uprizorenja, to kažem same muke gospoda našeg Isusa Krista. To smo zapravo radili, tada u nas nije bilo ni djevojaka ni cura, danas smo samo malo promijenili s time. Radio sam čak to i u Kninu dok sam bio gore na službi, odmah iza Oluje. Išli smo s njima čak i u Njemačku. Imali smo prigodu i ponuditi s ovim ići također u Njemačku, ali vrijeme nas je stislo samo zato što je u Metkoviću ipak ovaj veliki tjedan sveto korizmeno vrijeme u istinu prebogato da bi zapravo mogli ići negdje vani s ovom predstavom. Kao prvo, oni nemaju pojma glumiti. Nikad nisu glumi. Među njih 30-oricom dvojica su koji su nekad imali neko malo, sitno glumačko iskustvo. Ali bit je zapravo, moja poanta je bila zapravo skupiti tu mladost koja su redovito su u crkvi, da budemo ampu nešto zajedno i da zajednički nešto pokušamo organizirati. Upravo za ljude u Metkoviću koji, upravo kako sam rekao, vole to korizmeno sveto vrijeme. Njih ima jednu 15-ak krizmanika, dakle drugi razred srednje škole. 2-3 su profesori, 2-3 su vjeroučitelji, to su oni koji malo upotpunjuju da bude sve nekako bolje i ljepše. Njihova gluma je, oni su dali svoj maksimum, uistinu. 95% možda, kad bi gledali glumačkim očima, to nije uopće to. Mi zapravo želimo iz vjere pokazati kako je to bilo s Isusom za ove ljude, kako rekao, koji vole upravo ovo sveto korizmeno vrijeme. Nisu baš potpuno, jer ni oni sami nisu znali u što su upleteni, ajmo reći tako, sinoć na ovoj premijeri, na primjer, tu su već vidjeli što to znači, bili su prepadnuti, ali to je i za očekivati. Ali problem je njihov što kao takvi, oni nisu, dakle kažem, nisu znali, ali su ipak su vidjeli što znači među svijetom, danas cijeli Metković bruji o tome. Ja vjerujem da će večeras imati više svijeta, iako smo dijelili ulaznice, normalno htjeli smo raspodijeliti publiku da dođe svaku večer jednaki broj. Iskreno, nisu znali u što su upleteni. Oni su čuli u crkvi o čemu se radi, znali sve oko Isusova života, njihove vjernauke, redovito pohađaju vjernauke i te sate naše u župi, redovito su prisutni u svim župskim aktivnostima, oni to poznaju, ali tek su od premijere zapravo počeli shvaćati što znači to prenijeti na daske, što znači to pokazati ljudima koji dolaze gledati. I zato je sad, amo reći, i ovo, i danas bit će više svijeta nego što je bilo na prvi put ili što će biti možda koji je sljedeći put.